Zemlja. Toliko stoljeća su narodi u nebo vjerovali i ovaj svijet im bješe kratko boravište iza kojeg ih vječni život čeka. Toliko stoljeća su narodi u nebo odlazili, seoba milijuna s onu stranu zvijezda, ko ptice duše su se dizale sa zemlje u vječnost. Životinje i biljke samo ostajahu s kamenjem na zemlji zauvijek. Al vjere poumriješe sve jedna za drugom i saznado smo nema neba, ni uzdignuća, ni uzleta, ni uskrsnuća i svaki uzlet opet svršava na zemlji. Na zemlji nam je ostati zauvijek. Životinje i biljke naše su rodbine i kamen samo naš najdalji brat. U smrti svi se izjednačujemo.